U ono vrijeme reče Isus, ja sam pastir dobri. Pastir dobri život svoj polaže za ovce. Najamnik koji nije pastir i nije vlasnik ovaca, kad vidi vuka gdje dolazi, ostavlja ovce i bježi, a vuk ih grabi i razgoni. Najamnik je i nije mu do ovaca. Ja sam pastir dobri i poznajem svoje i mene poznaju moje. Kao što mene poznaje otac i ja poznajem oca i život svoj polažem za ovce. Imam i drugih ovaca koje nisu iz ovoga ovčinjaka. I njih treba da dovedem. I glas će moj čuti i bit će jedno stado, jedan pastir. Zbog toga me i ljubi otac, što polažem život svoj da ga opet uzmem. Nitko mi ga ne oduzima, nego ga ja sam od sebe polažem. Vlast imam položiti ga, vlast imam opet uzeti ga. Tu zapovjed primih od oca svoga. Riječ Gospodnja. Po riječima Svetog Evanđelja neka se u nama izbrišu svi naši grijesi. Hvaljeni si, Marija. Na početku svete mise, promatrajući vas, sjetio sam se jedne anegdote, pripisuju jednom biskupu, neću reći kojemu, kad je došao u pastoral zatvorenicima i oni su tako iz jedne želje vidjeti biskupa koji će provesti neko vrijeme s njima, okupili se i na početku svete mise oni pozdravlja riječima: drago mi je što ste se okupili u ovolikom broju. To je pomalo ironija za naše današnje uvjete, nema veze s onim što je tada biskup mislio reći, ali evo vidimo zbog svega ovoga što se događa da je broj vjernika toliko mali u crkvama da se uopće ne može reći drago mi je što smo se okupili u ovolikom broju, nego da pače suprotno. Pokušat ćemo kroz ovo vrijeme, koliko nam je dozvoljeno, razmotriti malo ovo što danas slavimo, dobroga pastira. I vidjet ćemo, pokušat ćemo vidjeti u čemu je sadržaj te sintagme dobri pastir. Zbog čega je Isus Krist dobri pastir? To možemo promatrati kroz različite dimenzije. Ali ono što je najvažnije, zapravo pronalazimo kod Ivana u 6. poglavlju. Sad ćemo to kratko pročitati. Kaže Ivan, odnosno Isus: tko blaguje tijelo moje i pije krv moju, ima život vječni i ja ću ga uskrisiti u posljednji dan. Kao što ja živim po ocu, tako i onaj koji mene blaguje, živjet će po meni. Evo zbog čega je Isus dobri pastir. On koji živi po ocu, daje nam svoje tijelo, svoju krv, da mi živimo po njemu, a živeći po njemu, živimo u ocu koji je izvor i počelo svega. Dakle, to je dobri pastir koji krv svoju daje za svoje stado. A šta nam je to Isus posebno dao, dajući nam svoju krv? U ono vrijeme smatralo se da je u krvi život. Dakle, krv se nije promatrala kao dio tijela, nego kao jedan događaj. Dajući nam svoju krv, Isus nam je dao jedan događaj, ne dio svoga tijela, dao nam je svoju smrt. I kad Ivan apostol govori da je ljubio Isus svoje, ljubeći i do smrti, zapravo može se reći da ih je ljubio sve do proljevanja krvi. Isus nije kao proroci nekim drugim religijama koji traže proljevanje tuđe krvi, nego svoju krv daje za spas stada. Kada kažemo dobri pastir, da nam je uvijek pred očima slika Isusa koji drži ovcu u svojim rukama ili na svojim ramenima. I to je tako, zato što nas veže taj pojam pastir. Ali zapravo kada promatramo u dubini, onda je temelj Isusa kao dobrog pastira u biti Euharistija, kao središte Isusovog povijesnog
događaja našeg otkupljenja, a onda i otvorenosti vrata za raj. Svi pastiri crkve kroz sva vremena moraju biti po uzoru na Isusa Krista. Jer crkva danas, kao što uvijek to činila i kao što će činiti do konca svijeta, nastavlja Isusovo djelo spasenja. I nema druge nama pastirima nego biti po uzoru na Isusa Krista. I tu sam se sjetio riječi svetoga Tome Akvinskoga, moram to podijeliti s vama, kako je oštar, kako je britak. Pazite što kaže o pastirima. Pastir dobri život svoj polaže za ovce svoje. Ali, jer je duhovni spas stada važniji od tjelesnog života pastira, duhovni spas stada važniji od tjelesnog života pastira, onda kada prijeti opasnost za spas stada, tada i duhovni pastir mora pretrpiti gubitak tjelesnog života. Drugim riječima, što vam govori Sveti Toma? Ako pastir ne podloži svoj život, tjelesni život, u vremenima kada je duhovna opasnost stada, on biti nije pastir. Mi imamo prelijep primjer u našoj povijesti, primjer blaženoga, a svetoga, Alojzija Stepinca, koji je položio svoj život i dao svoju krv kao pravi istinski pastir, štiteći svoje stado od komunističke Nemanije. I promatrajući i njegov život i njegove propovjedi, razmišljao sam malo o tome, kad bi ja bio biskup, oko koje riječi bi neprestano, odnosno rečenice, odnosno njegove misli, bi se često i svakodnevno zadržavao. I našao sam jednu. Pazite ovo. Pravi muževi ne sagiblju koljena pred lažnim duhom vremena. Pravi muževi ne sagiblju koljena pred lažnim duhom vremena. Evo se tiče koliko pastira, toliko i svakog katolika. I sad kad smo došli do tog lažnog duha vremena, pokušat ću jedan segment našeg društvenog života prenijeti kroz ovu propovjed na ovo sve što smo do sada rekli o dobrom pastiru. Ali zato ću se poslužiti sa dva pojma. Jedan pojam je simulakrum, a drugi pojam je biopolitika. Simulakrum je jedan filozofski pojam i vezan je za jednog francuskog filozofa Jeana Baudrillarda. To bi značilo utvar, privid. Simulakrum je sve ono što prikriva odsustvo ili odsutnost istine. Dakle, privid, prevara. I vidjeli smo da takvu stvarnost zapravo smo živjeli i prije nego što je nastala ova, ajde nazovimo je, pandemijska kriza. Živjeli smo taj simulakrum, taj privid i prije. Zašto? Kaže Isus, ja sam pastir dobri i dajem svoj život za svoje ovce. A mi smo, vodeći se tiranijom zdravoga razuma, pod navodnicima, našli u situaciji da smo zaključavali crkve i gotovo ukinuli sakramente. Kod Ivana također Isus govori, ja sam kruh koji je sišao s neba, po tom kruhu ćete živjeti, nisam ja kruh onaj koji su jeli vaši oci u pustinji pa su pomrli. A naš zdrav razum je rekao, aj u dućan kupi kruha i umri, a kruh nebeski batali ga kroz neko vrijeme. I toliko je istine u ovom filozofu koji je ateist, ali čitajući ga toliko istine pronađete kada opisuje društvo u kojem mi živimo i naše stavove i naše poglede. Dakle, tu se vidi da taj privid vjere, i drugim rečima nismo uopće imali vjere, korona kao kriza koja je nastala izvan crkve, potresla je crkvu do temelja. I nismo se tu snašli. Izišlo je na vidjelo, odnosno na površinu, koliko zapravo i ne vjerujemo. I taj drugi pojam je bio politika. On je vezan za Michela Foucaulta. I u biti u svojoj srži znači
organiziranu moć političke strukture da intervenira represijom uređujući život svakog pojedinca. Dakle, politička struktura, državni aparat ima moć, ovlast, izravno ući u živote pojedinaca i regulirati život. Pa zar to ne živimo svaki dan? Svaki dan! Politički aparat je toliko ušao u sve segmente individualnog i zajedničkog života. Neprestano smo bombardirani različitim mjerama koje od nas se očekuju da ih sprovodimo svaki put. A one su jedna s drugom toliko kontradiktorne. Ali ipak se očekuje da sve te kontradiktorne mjere mi i dalje živimo. Nećemo, braće i sestre, izvući se iz ovoga stanja ukoliko ne uzmemo blaženog Alojzija za svoj primjer. Jer ne radi se samo o ovoj krizi u kojoj mi živimo. To je puno segmenata krize. Svjesni ste toga, od tužilaštva, od toga da mladi odlaze, od ekonomije, od obezvređivanja ili odbacivanja i branitelja, i domovinskog rata. Od toga da toliko zločinaca još uvijek je među nama, a nisu procesuirani. I onda u jednom trenutku nađu se još i neki tamo bradati, nazovi veliki sveštenici opasnih namjera, govorit nama tko su naši sveci, tko su naše svetinje, tko su naši velikani. Vrijeme je, hrvatski narode, da se probudiš. Ti nisi ni nesposoban narod, nisi ni glup narod. Ti si jedan veliki narod koji je toliko toga dao povijesti. Ti si jedan narod obećanja. Obećanja da ćeš braniti kršćanstvo. Sad je vrijeme da ustaneš i da braniš to kršćanstvo, da braniš te vrijednote. Ti si narod koji je obranio zapadne granice Bizantskog carstva i od tada pa do danas tvoja je snaga vidljiva. Ali u čemu se sastoji ta snaga? Upravo u obrani onih istinskih vrijednosti. I zbog toga je nužno, braćo i sestre, nužno je napokon reći ne nekim stvarima u društvu. Trebate znati da to se događa na različitim nivoima gdje se može pokazati to ne. Neću previše sada ulaziti u neke druge stvari, ali i tu su pastiri. Pazite, danas slavimo dobroga pastira. Po uzoru na njega trebamo biti i mi kao svećenici, ali i također i naši politički pastiri. Jer ako uzmemo, većina njih kaže za sebe da su katolici, za njih vrijede ista pravila, ista mjerila kao što vrijede za mene i za vas. A što se događa? Svako naše da? Ma reći ću to. Svako naše da i HDZ-u, i SDP-u, i Možemo, i svim lijevima, je ne za Hrvatsku. Ne za Hrvatsku. I tu se mora jednom podvući crta. Mi moramo jednom izići iz tog simulakruma, iz tog privida, vjere, i ući u stvarnost onoga što nazivamo Isusom, dobrim pastirom. Oko nekoga se moramo okupiti. A tko bi to bio? Isusova moć traje i danas i ona je uprisutnjena u osobi kardinala Bozanića. Oko njega se trebamo okupiti i duhovno i molitveno. Kad smo bili na Veliki četvrtak zajedno sa kardinalom slavijeći svetu misu, onda je mnoštvo tu bilo svećenika, biskupa, redovnika, redovnica. I na početku propovijedi kardinal Bozanić kaže otprilike ovako: pogledajte, jer mi smo ovdje okupljeni u ime Isusa Krista. Mi smo jedan sabor, ali koji je veći i jači od državnoga. I to je istina. I to je istina. Ne trebaju oni nama davati neka prava da mi slavimo bogoslužje. Pa nam neka ta prava ukinu, pa nam onda neka ta prava ograniče ovim ili onim mjerama. Mi smo to pravo dobili po krštenju od dobrog pastira, a ne od njih.
kako je s tim, kako je sa svim drugim stvarima. Ponovit ću ponovno riječi blaženoga, a svetoga Alojzija Stepinca: pravi muževi ne sagiblju koljena pred lažnim duhom vremena. I na koncu, jedan dobar svećenik često voli reći u društvu sa svećenicima: kako je lijepo biti svećeničec. I točno, slažem se tu, predivno je biti svećenik. I još bi to samo dodao: lijepo je biti Hrvat, ljubiti Boga, bližnjeg svoga, tu živjeti, tu i umrijeti. Amen. Ispovjedimo svoju vjeru.